činjenica da si institucija nije dovoljna. Moraš kroz tu instituciju, svojim dijelima, svojom komunikacijom, svojim ponašanjem, morat će se jednim elementarnim počinom odgovor, doći na razinu da mi kažemo ok, možda možemo pričati. Toga nema, nema to što naša. Vlada je lani reagirala na sličnu situaciju koja se odnosila na zahtjev za pravnu pomoć koja je dolazila iz Bosne i Hercegovine, koja je bila o zapovjednicima operacije Pljesak. I tu smo procijenili o čemu se radi, ministarstvo pravosuđa je dobilo mišljenje, Vlada je prihvatila i mi smo ponovili da dolazi u obzir da pobjednička Hrvatska vojska, zapovjednici Hrvatska vojska u Domovinskom ratu, koji su naši heroji, koji dugujemo slobodu, koji dugujemo neovisnost, sada ex post nekim pravnim aktima koji se zbivaju u susjednim državama, a mi smo duboko vjerovanje iz političkih razloga, se pretvore iz heroja u nekoga protiv koga će se voditi kazneni postupak. To ne dolazi u obzir.